Dobrodošli u 35. emisiju Moj kvart Dubrava. Ovaj tjedan u našem kvartu je bilo veselo i raspjevano. Nastavili su se Dani Dubrave sa svojim programom kroz puno događanja i manifestacija u našem kvartu. Kud Valentinovo je organiziralo 7. smotru folklora pod nazivom Popevaju lepo tak. U Kulturnom centru Dubrava mladi umjetnik Robert Krivec donio je Dašak Tajlanda u Dubravu. U sklopu Dana Dubrave organizirana je 8. utrka grada Zagreba u autoslalomu. Posjetili smo mjesni odbor Retkovec gdje smo se družili s boćarima koji su organizirali turnir u boćanju. Udruga branitelja Domovinskog rata organizirala humanitarno druženje u Kulturnom centru Dubrava za pomoć nastradalim u poplavama u Slavoniji. Dani Dubrave u svom nastavku, to jest u drugom tjednu programa, mještanima Dubrave ponudili su niz događanja i manifestacija koje smo snimili te donosimo u našoj emisiji. Kud Valentinovo je organiziralo 7. smotru folklora pod nazivom Popevaju lepo tak, na kojoj je nastupilo 350 izvođača iz nekoliko hrvatskih gradova, a došli su i izvođači iz Slovenije. Mimohodom kroz Dubravu organizatori su željeli pokazati sve sudionike ove smotre mještanima Dubrave koji su bili oduševljeni takvim prikazom folklora u Dubravi. Ovo je naša 7. smotra folklora Popevaju lepo tak, na kojoj smo posebno ponosni zbog toga što svake godine na našoj smotri ima najmanje do 350 izvođača ovoga folklora i očuvanje ovoga kulturne baštine. Evo, to je to. A što se tiče toga svega, imamo dosta društva i prijatelja, a to su Međimursko folklorno društvo iz Ljubljane, Izvor Vinkovci, Kud Ilova, Kud Zafas Brek Lopotinec, selište Kostaničko, Dika Sveta Klara, Staro Breslje Sesvete i Vrhovlje Župe Dubranec Dragonožec. To su 8 društava koji su došli danas na našu smotru folklora sa Kudom Valentinovom, mi smo 9. Eto, to je to. Okupili smo se da obilježimo taj dan za Dane Dubrave i našu 7. smotru folklora. Evo, to je to. Organiziran je i mimohod ulicama Dubrave do kulturnog centra u Cerskoj. Krećemo u 5 sati koji će biti od škole Ivan Mažuranić, cestom Avenije Dubrava do Cerske 1. Di će u kulturnom centru se održati ta naša manifestacija od 18 do 20 sati. Kud Valentinovo ima aktivnih 42 člana. Od toga imamo 12 tamburaša, drugo su folkloraši, zbor, onda izrada etno nakita, ručnih radova, poezije i dramske sekcije. Mi smo vam osobe treće životne dobi koji sve radimo sa puno volje, ljubavi i žara za folklor. Želimo prenijeti to sve na svoje pokoljenja, a želimo se da se obnovi naš podmladak Kuda Valentinovo. Evo, ove godine bili smo na puno manifestacija i puno smotri folklora. Preostaje nam još dosta za ovu godinu, preko 22 nastupa. Nadam se da ćemo to uspješno obaviti, kao i ovom našom smotru. 7. smotru folklora u Dubravi otvorio je izaslanik gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića, predsjednik vijeća gradske četvrti Donja Dubrava Milan Draženović. Poštovana gospodo, poštovana predsjednice kulturno-umjetničkog društva Valentinovo, dragi članovi svih kulturno-umjetničkih društava koji ste uveličali ovu smotru. Čast mi je i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti u ime vijeća gradske četvrti i svoje osobe. Posebno vas pozdravljam u ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, koji zbog svojih obaveza nije mogao nazočiti ovoj 7. smotri folklora, iako znate da on osobno podržava sva kulturna i tradicijska zbivanja u našem gradu i širom. Ova 7. smotra već prelazi ovako u tradiciju. Želim da danas uživate
u izvođenju lijepe glazbe i plesa. Želja mi je da ovu tradiciju njegujete i prenesete na mlade, te ih uključite u rad, jedino tako možemo biti sigurni da tradicionalne vrijednosti naše neizrne baštine na polju folklora, pjesme i napjevka neće otići u zaborav. Proglašavam 7. svetog folklora Popevaj lepo tak, otvoreno. Kud Valentinovo je pjesmom i plesom otvorilo smotru folklora. U kulturnom centru Dubrava mladi umjetnik Robert Krivec donio je dašak Tajlanda u Dubravu i svojom izložbom i fotografijama želio istaknuti sve ono što je doživio na svom putovanju po toj dalekoj zemlji. Prisutne na izložbi pozdravio je ravnatelj kulturnog centra Dubrava. Čast nam je ispred Narodnog sveučilišta Dubrava sve vas lijepo pozdraviti, zahvaliti što ste došli na ove dvije izložbe. Ova prva izložba koja je ovdje u galeriji je u sklopu manifestacije Dani Dubrave, oni ove godine obilježavaju svoju 10. obljetnicu, neću reći postojanja, redovitog manifestiranja, dok prije se i to dešavalo i kroz Volim Dubravu, ako se sjećate, i puno tih ostalih malih akcija. Svake godine imamo izložbu Likovni život Dubrave, to je jedna tradicionalna izložba, traje od 1978. godine, znači ovo je 37. izložba koja nam govori u biti o najboljim stvaraocima, likovnima koji se nalaze u našem kvartu. Znači, tema svake izložbe, odnosno osoba koja izlaže u svakoj izložbi je iz Dubrave, mora biti iz Dubrave. O izložbi i svom radu rekao nam je sam autor. Tajland u Dubravi, kojim povodom? Pa sama ideja da se fotografije Tajlanda pojave u Dubravi je došla od toga jer me gospodin Željko Šturić već duže vrijeme vrbuje da napravimo neku vrstu izložbe ovdje u Dubravi, da iskoristi ovaj prostor, a meni treba opet tako prostor napravim nešto toga tipa. Na Tajland smo otišli 2011. moja draga i ja, jednostavno na godišnje, iz čega je nastala cijela kupna jedna paleta fotografija koje su same po sebi bile više onako turistički, ali opet su se mogli napraviti koncept da jedna izložba funkcionira. Iskustvo koje sam stekao na Akademiji dramske umjetnosti koje sam studirao do 2004. znači prije 10-15 godina me potaklo da razmišljam da se paleta ovih fotografija napravi malo drukčiji način, da se igramo sa formatima kao i sa bojama same zemlje. Išao sam za time da zadržim što više i što veću vjerodostojnost boja, ali sam ipak ulazio u sam format fotografije da istaknem ono što je meni bilo najinteresantnije. Što ste željeli istaknuti, recite nam, na svojim slikama sa Tajlanda? Većinom dominiraju portreti, što se može vidjeti u priloženom, radi toga jer smatram da sama ta kombinacija ljudi koji rade u polju, koji rade u šumama, je dovoljna informacija kako oni funkcioniraju. Na većini slika se može vidjeti da su oni stvarno ugodno sretni i da uživaju tome što rade i da im materijalizam totalno nepotreban, za razliku od naših zemlja, gdje ako nemamo neko bogatstvo, ne vrijedimo ništa. To je upravo jedan razlog zašto je taj talent lijep. Ne treba imati puno da bi čovjek bio sretan. Predstavite nam malo svoje izložbe. Da li ste izlagali do sada već negdje?
Osim ove izložbe, izlagao sam u Londonu 2008. godine na temu Maurice Bury, odnosno pejzaži Dalmacije, gdje isto tako bila paleta samih pejzaža od sjevera zemlje, znači od Krka skroz dolje do Hvara, gdje je bilo niz fotografija, gdje je svaka fotografija otvarala, ajmo reći, svoj dio, Pelješac, Hvar, Korčula, Krk, i to je bilo totalno jedan drukčiji opus u priči, jer ipak sami pejzaž, ako je količina velika, neki put može postati dosadno, za razliku od ove izložbe gdje je kombinacija pejzaža, detalja i portreta. Sljedeća izložba? Ova izložba Boje Talanda se 15.9. seli u Sisak, a nakon toga bi trebala ići u Osijek. Naravno, još uz ovu izložbu se pripremaju druge stvari, ali to bi ostavio ovako malo kao tajnu. Puno adrenalina je izazvala autoutrka u Dubravi prošli vikend. Gledateljima je pružena mogućnost vidjeti trkeće automobile u svom punom sjaju i brzini. U sklopu Dana Dubrave organizirana je 8. utrka Grada Zagreba u autoslalomu, koja se boduje za prvenstvo Hrvatske, prvenstvo Grada Zagreba i Sjeverne lige. 8. nagrada Dani Dubrave, utrka u autoslalomu, dakle, boduje se za prvenstvo Hrvatske, prvenstvo Grada Zagreba i za prvenstvo Sjeverne lige. Ove godine, dakle 8. godinu za redom, smo ugostili 72 vozača i vozačice iz cijele Hrvatske. Od Dubrovnika do Pule i Rovinja, pa sve iz Slavonskog Broda i Zagreba i svih regija Hrvatske su došli vozači. Nažalost, ove godine u nešto manjem broju nego inače, ali sve prisutna financijska kriza je, dakle, uzela svoj danak i u ovome sportu. Dakle, navikli smo na nekakvih 100 automobila u Dubravi da se utrkuje, ove godine 72. Ali zadovoljni smo, vrlo smo zadovoljni. Sada je završila već prva vožnja i vremena se postižu bolja nego prošle godine. Sve prolazi glatko, nema nikakvih incidenata na stazi, vozači su koncentrirani i zapravo rekli bismo to je to. Utrka sama, idejni začetnik je bio Željko Kelečić, naš Kela, predsjednik kluba. Do nedavno čovjek se sada posvetio obitelji, a mi smo mlade snage nastavili. Želio je imati utrku u Dubravi. I eto, ostvario je svoj san teškom mukom, ali nastavljamo ga i živimo već 8. godinu za redom i jedan dan u godini Dubrava je trkalište i vozi se brzinama do 180 km na sat po Branimirovoj. A mi vas pozivamo i tvrtka Pernod Ricard Croatia na odgovorno ponašanje u prometu. Dakle, samo danas, samo trkači, svi ostali, molimo vas, ako piješ ne vozi i poštite ograničenja brzine. Koja kategorija vozila je prisutna? U autoslalomu ove godine je izašao novi tehnički pravilnik. Dakle, vozila dijelimo u tri kategorije. Serijska vozila, sprint vozila i prototipove. Serijska vozila su serijska vozila, dakle normalni auti, na kojima su određene preinake dozvoljene, dakle preinake same ovjesa, sitne preinake kozmetičke reklame na motoru koje ne smiju podići snagu motora više od 10%, automobili moraju biti nazivne težine kao što su proizvođači ih proizveli, samo je dozvoljeno, dakle, što lakše auto, trkaće sjedalo u automobilu, koje je lakše od normalnog standardnog sjedala. I ti automobili moraju voziti na cestovnim homologiranim gumama, dakle gumama namijenjenima za javni promet. Iduća grupa automobila, sprint automobili, su trkači automobili i rekli bi rađeni automobili samo za autoslalom, na kojima su dozvoljene opsežne preinake. Ti auti se smiju olakšavati, rekli bi, do krajnjih granica, smiju se ugrađivati veći motori od drugog proizvođača. Ti automobili smiju koristiti gume, takozvane slick trkače gume. I to su najveće razlike. Dakle, više snage, manje kila i gume koje su same po sebi na ovoj stazi brže, barem 2 sekunde od starta do cilja. We'll be right back.
Bočarski klub u Retkovcu djeluje niz godina i okuplja ljubitelja ovog sporta u dva kluba, kroz koje bočari postižu zapažene rezultate na turnirima i službenim natjecanjima. Povod našeg posjeta ovom klubu bio je turnir koji je organiziran povodom Dana Dubrave i uređenja igrališta. I Bočarski klub Novi Retkovec i Kijevo su se uključili u Dane Dubrave. Jesu, uključili se u Dane Dubrave, ali to je skupno, sve skupa ipak povezano sa novim uređenjem našeg igrališta, novim asfaltom, postavljanje novog asfalta i drugi, mnogi druge stvari, ali asfalt je bio najglavniji tu. Predstavite nam malo kratko klubove Novi Retkovec i Kijevo. Ovako, osnutak, početak osnutka je 1993. godina, bio je tada Retkovec i do 1999. godine bio je samo bočarski klub Novi Retkovec. Tada se klub razdvaja u dva dijela radi toga što igrači bočarskog kluba Novi Retkovec osvajanje prvog mjesta nisu željeli osvojiti prvo mjesto jer su ljudi nisu mogli putovati zbog radnih obaveza. Tada smo se razdvojili u dva dijela, u bočarski klub Kijevo i bočarski klub Retkovec, i tada je bočarski klub Kijevo išao iz godine u godinu u viši rang i 6 godina je provodio u drugoj ligi, što znači čitavu Istru i Slavoniju obišao. Nažalost, zbog financijske situacije morali smo istupiti iz lige jer nismo mogli pratiti financijske teškoće koje smo imali. Danas ste organizirali i turnir u bočanju, pa nam recite nešto o tome. Ovako, turniri se inače održavaju jako često u počitavoj lijepoj našoj, a rekao sam u početku da je to organizirano vezano uz uređenje novog igrališta. Rekao sam, nadam se da ćemo naći razumijevanja u gradskoj četvrti Donja Dubrava, pogotovo kod gospodina Draženovića koji nam je iz toga momenta pomogao, da će ovaj turnir biti tradicionalan. A o to, kad kažem tradicionalan, govorim o oba dvije ekipe, jer u nas ovdje ekipe ne razdvajamo, mi smo kao jedan klub, iako smo dva, ali jedan smo u stvari. A tko je sve prisutan na današnjem turniru, odakle dolaze ekipe? Na današnjem turniru prisutna je, dolazi ekipa iz bočarskog kluba Kijevo, iz Kijeva, novog trećaligaša u Hrvatskoj, a sve ostale ekipe su iz Zagreba. Ekipa Cetine, inače sa prebivalištem u Španskom, ekipa Adriatika koja je sa sjedilištem u Kranjčevićevoj, ekipa Sesveta sa sjedilištem u Brestiju i 4 ekipe domaćina, 2 ekipe bočarskog kluba Kijevo i 2 ekipe bočarskog kluba Novi Retkovec. Dakle, ukupno 8 ekipa. Gradska četvrte Donja Dubrava je prepoznala sve aktivnosti koje se događaju na bočalištu u Novom Retkovcu i odlučila je pomoći u uređenju terena. Velika pomoć Vijeća gradske četvrti bočarskom klubu Novi Retkovec i bočarskom klubu Kijevo. Gradska četvrt je prepoznala sve aktivnosti koje se događaju na ovim terenima u Novom Retkovcu. To praktički djeluju 2 kluba, a djeluju i ostali građani u svom rekreativnom dijelu natjecanja. Znači, nisu samo aktivni natjecatelji, nego i građani koji se nalaze u ovom kvartu. Bočalište je bilo u dosta derutnom stanju, znači praktički njegov vijek trajanja ima asfalt svoj dio, gornji sloj također svoj dio. Mi smo uredili u ovoj godini i u prošloj godini smo rješavali dio gumeni ovih nastavaka, a ovu godinu smo podigli kompletno bočalište negdje za 15 cm i izveli ga iz sistema bazena na sistem da voda se više ne zadržava na bočalištu. Uredili smo i staze pokraj bočališta i ulaz u sam objekat kojeg koriste bočari, a i ostali građani koji dolaze tu ili na bočanje ili kao kibici pa dolaze na kartanje. Znači, jedan sistem koje i održavamo kao dobrosusjedske odnose i ovaj spada u taj dio. U
Udruga branitelja Domovinskog rata je i dalje aktivna u svom humanitarnom radu i pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija. Prošli vikend su organizirali humanitarno druženje u Kulturnom centru Dubrava, gdje su se prikupljena novčana sredstva donirala obiteljima stradalim u nedavnoj poplavi u Slavoniji. Program je vodio naš poznati glumac Robert Kurbaša. Dobro vam večer, dame i gospodo, ljudi toplog srca, dobre volje. Hvala vam što ste se odazvali ovom hvale vrijednom projektu ovoj večeri pod nazivom Hvala Bogu da možemo pomoći. A u organizaciji Udruge branitelja Domovinskog rata Dubrava. Moje ime je Robert Kurbaša, bit ću vaš domaćin večeras. Klapa Janjevo pokazala je dio svog velikog glazbenog opusa. Projde kroz pasike, projde kroz pasike, projde kroz pasike. Predsjednik Udruge branitelja Domovinskog rata obratio se prisutnima. Neće biti tuge, mi smo ovdje danas na ponos našem kvartu, na ponos hrvatskom čovjeku. Mi ne sjedimo skrštenih ruku i ne gledamo kako naš čovjek pati danas u Gunji i Rajevu selu, sutra, jučer u Vukovaru. Sutra će nevolja doći u moje dvorište, preksutra u tvoje, pa u njegovo. Ko će nam pomoći? Šta nam je začiniti? Kad smo ovako zajedno, složnih srca, ispružene ruke pomoći, kad smo prijatelji u nevolji, onda je Bog uz nas. Onda možemo obrisati suze Slavoniji, danas, sutra, nekom drugome. Onda možemo promijeniti lošu vlast, promijeniti loš život, loš standard. Mi popravljamo stvari. Ali da bi se stvari popravile, treba nešto činiti. Neka Bog čuva malog čovjeka, neka Bog blagoslovi našu domovinu. Živjela Hrvatska. Mlada zvijezda Nikolina Rodić je također sudjelovala u programu i pokazala svoje glasovne mogućnosti.
dečki iz studija smijeha predstavili su se kroz humor. I tako, da ne znam, ali mislim da ipak čovjek, da je najvažnije da čovjek u životu ima ljubav. Ona. Ja nekako na tom planu isto nisam imao baš sreće. Jedno vrijeme sam hodao sa vegetarijankom, nije mi dala da jedem ni životinsko carstvo. U početku nisam znao da je vegetarijanka. Na prvi sastanak sam došao u krokodilskim cipelama. Pitala me kako možeš. Ali snašao sam se. Rekao sam, da bi shvatili patnju životinja, moramo se staviti u njihovu kožu. I tako. Ali jedno vrijeme tako, nisam imao sreću ljubav, skoro sam izgubio vjeru u ljubav. Onda sam vidio dvoje penzionera, dvoje umirovljenika, šeću ulicom i drže se za ruke. Nakon svih tih godina još uvijek se drže za ruke. Pa sam ih odlučio pitati u čemu je tajna vječne ljubavi. Rekli su da ne znaju, upoznali su se prije 2 tjedna preko ulice. Evo, hvala vam na pažnji ljudi, toliko od nas. Za kraj ove humanitarne priredbe Klapa Janjevo je otpjevala skladbu Croatio iz duše te ljubim. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve žardine neka mi te kite, Croatio iz duše te ljubim, ja te volim kaj ima ti dite. Croatio iz duše te ljubim, ja te volim kaj ima ti dite. Još se sjećam onih riči što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoj je kamen maslina i drača. Nek te rani kora kruva, kapja vina zrno soli, neki kuši bude stina, a Hrvatsku si ne voli. Pisme će ti pivati slavuli, svirat će ti moje bandoline, svaku stopu ove zemlje ljubi. Kad odrasteš, voljeni moji sine. Došli smo do kraja 35. emisije Moj kvart Dubrava. Podsjećamo vas na termine emitiranja naših emisija, a to je nedjeljom u 18.30, ponedjeljkom u 9.25 i petkom u 19.25. Gledajte nas i idući tjedan kad vam donosimo nove zanimljivosti iz našeg kvarta. A do tada vas pozdravlja ekipa emisije Moj kvart Dubrava.